Hvaljen Isuse Marija, dragi slušatelji Radio Marije. Moje ime je Mihael Baškarad. U današnjoj emisiji govorit ćemo o tome zašto nam je potreban Duh Sveti i zašto je prevažno biti otvoren Duhu Svetom. Za početak, evo, postavimo si pitanje: tko je Duh Sveti? Duh Sveti je Bog, onaj koji oživljava, koji posvećuje, koji uzdržava, preobražava. Možemo Duha Svetoga opisati kao našu istinsku radost, istinsku ljubav, jer on izlazi iz istine, izlazi iz Boga, iz Oca i Sina, izlazi iz njihove ljubavi i on je sama nježnost. Bog po svojoj dobroti šalje svoje darove, šalje sebe u svim tim darovima. On ne šalje kao što mi ljudi šaljemo poklone, pakete. Ne, on šalje samog sebe. On šalje sebe kao Boga u nas. Isus je darovao samog sebe. Tako pokaziva svoju ljubav. Na isti način Duh daje samog sebe. Isus je začet po Duhu. Duh Sveti bio prožet Isusovim djelovanjem, Isusovim životom. On je uskrsnuo silom Duha Svetog, uznesen je u slavu silom Duha Svetoga. I na kraju je obećao da će poslati Duha Svetoga kad on ode. Koliko je važno prihvatiti Duha Svetoga, govori nam Isus kad kaže: Duh je onaj koji oživljuje, tijelo ne koristi ništa. Duh je onaj koji oživljuje. Ljudska veličina je neznatna. Evo, baš nam ovaj stih o tom govori: tijelo ne koristi ništa. O tome nam mnogo, na mnogim mjesta govori Božja riječ. O našoj nemoći, našoj prolaznosti, o našoj krhkosti. Spominje se da smo prašina, onda prikazuje se život ljudski kao cvijet. Puhne vjetar, taj cvijet se slomi i uvene. Evo, toliko smo krhke, toliko smo ranjivi. Onda ta naša grešna narav stalno nas navodi na grijehe, uvodi nas u tamu. Vidimo kako čovjek se stalno oslanja na svoje snage i sile i to završava katastrofalno i pogubno. Odbijanje Duha Svetoga dovodi do toga da mi gubimo vječnost. Oslanjajući se na sebe, odbacujemo Boga. Zašto mi trebaš ti, Bože? Ja mogu sve sam. Meni ne trebaju tvoji darovi, ne treba mi Duh Sveti. Ne treba mi posvećenje, jer je Duh Sveti onaj koji posvećuje. Ako njega odbacivam, ako bježim od njega, ako okrećem u leđa, kako da se posvetim, kako da dođem u tvoj zagrljaj, kako da prihvatim Božju ljubav? Kaže pismo na jednom mjestu: proklet je čovjek koji se uzda u čovjeka, koji se uzda u sebe i koji leđa okreće Bogu. Pismo proklinje takvog čovjeka. Koliko se mi danas uzdamo u sebe, uzdamo se u druge ljude, na taj način mi okrećemo leđa Bogu. Kažemo: tvoja žrtva, Bože, je uzaludna, meni ne treba to. Ja mogu se i sam spast, mogu se i sam otkupiti. Nisam uopće grešan, što je najgora stvar u svemu tome. To znači nema duha, biti tjelesan. A znamo koja su djela tijela. Pa o to govori. To su bludnost. Koliko je danas bludnosti, nečistoća, razvratnosti, to idolopoklonstvo gdje se klanjamo ljudima, stvarima, predmetima, prolaznim nekim vrijednotama koje ne mogu se ni nazvati vrijednote. Onda vraćanja, neprijateljstva, o tom ne trebamo ni govoriti. Svađa, ljubomora, srdžbe, spletkarenja, razdori u obitelji, među braćom i sestrama, strančarenja, zavisti. Koliko se samo ljudi mrzi. Zašto je on bolji? Zašto
onda pijančevanja, pijanke i tome slično. Evo, o tim stvarima govori Pavo kad kaže koja su djela tijela, a mi se na to oslanjamo. Mi mislimo da ćemo tako nešto postići. Bježimo od Duha Svetoga. Koliko je to danas prisutno u crkvi i u svijetu, to je samo znak koliko su ljudi zatvoreni Duhu Svetom i koliko se lako otvaraju đavlu i tijelu. Puno nam je lakše prihvatiti proklinjanja u pjesmama, biti u društvu gdje se psuje, gdje se vrijeđa. Puno nam je lakše to prihvat nego prihvatiti da budemo Božji, da budemo ono za što smo stvoreni, da budemo sveti. I sad takav život bez duha nas vodi iz grijeha u grijeh. Ulazimo u vrtloge grijeha. Onda istog svega ranjavamo sami sebe. Tu je najveći problem, mi nismo svjesni koliko sebe ranjavamo grijesima. Najveći problem ne biti svjestan grijeha. To je jedna tama u duši, jedno mrtvilo. I onda samo dolazi do depresija, do stresova, do tog bježanja od ljudi, bježanja od sebe. Zato imamo tako stanje ovog svijeta, otuđenosti, toliko samoubojstava. Ljudi se oslanjuju na sebe, misleći da mogu nešto, ne mogu ništa bez Duha Svetog. Ljudska veličina je srazmjerna otvorenosti Bogu, otvorenosti prema Bogu, da Bog uđe u moj život. Ja sam velik, onoliko koliko dopustim, da veliki Bog, moćni, silni, snažni Bog bude u meni. Tek sam tad velik. Jer samo na taj način mali ljudski stvor može postati veliki čovjek. Jer Bog veliki ulazi u njega. I taj čovjek se širi, postaje nevjerovatno velik, onoliko samo koliko dopusti Bogu da bude u njemu. Tako čovjek postaje hram Duha Svetoga. O tom nam govori pismo. Mi smo hramovi Duha Svetoga. Ali ga žalostimo. Koliko si posvješćujemo i shvaćamo li to da je Bog, živi Bog u nama? Što se činimo s tim hramom, sa svojim tijelom? Obećašćujemo mu Božji hram. A to smo mi sami. Veliki ljudi, veliki proroci, veliki sveci. Evo objasnio sam što znači biti veliki čovjek. To su bili ljudi koji su bili otvoreni Duhu Svetom, otvoreni Bogu, otvoreni njegovu djelovanju. Toliko je primjera otvorenosti ljudi prema Bogu. Krenemo li u Svetom pismu od Samuela, Ilije, Elizaja, Danijela, Izaije, ili u Novom Zavjetu Marije, koja je bila puna Duha Svetog, koja je Isusa. Isus koji je bio pun Duha Svetog, koji je sve činio Duhu Svetom. Znamo jedan slučaj, evo iz Svetog pisma, njega sam izabrao kako bih dočarao silu i snagu Božju, silu i snagu Duha Svetoga. A to je slučaj u životu proroka Ilije, kad je bio uznesen na nebo. On je bio sa Elizajem na obali Jordana i kaže pismo, tako je zabilježeno, da su prešli po suhu nakon što je Ilija uzeo svoj grtač, smotao ga i udario njime po vodi. I tako je se voda razdijelila. Zamislite tu snagu. A kad su prešli, Ilija kaže Elizaju: traži što ćeš da ti učinim. Prije ili nego što odem, što budem uznesen ispred tebe. A Elizej odgovori njemu: neka mi u dio upadne obilje tvoga duha. Ilija mu odgovori: mnogo tražiš. Ako me budeš vidio kad budem uznesen ispred tebe, bit će ti tako. Ako ne budeš vidio, neće ti biti. I oni su tako išli i razgovarali. I ognjena kola i ognjeni konji stadoše među njih i Ilija u vihor uziđe na nebo.
Lizi je gledao i vikao, oče moj, oče moj. Više ga nije vidio. Evo, tate gubi svaki trag, o ili. Ne samo da su došli konji i kola, došli su ognjeni konji i ognjena kola. Kad je Ilija uzlazio u vihoru, kad je uzlazio na nebo, ta isti duh živi u nama. Ta isti duh koji je uznio Iliju na nebesa, uskrsnuo Lazara, otpuštao grijehe, činio čudesa, kroz Isusa, kroz apostole, koji je uskrsnuo Isusa, koji ga je uznio, koji je uznio njegovu majku Mariju. Pogledajte koja je snaga Duha Svetoga, koja je snaga otvorenosti Duhu Svetom. To nevjerovatno posvećenje, nevjerovatno obraćenje, nevjerovatna čudesa, sve to dio Duha. Isus nam je obećao Duha s razlogom. Njegovo poslanje je bilo takvo da nam pošalje Duha Svetoga nakon svog odlaska. Kaže, neću vas ostaviti sirote, poslaću vam Duha Svetog branitelja. Evo, dragi slušatelji, sada idemo na jednu kratku stanku. Poslušajmo slavljeničku pjesmu Doma molitve i pokušajmo si predočiti Duha Svetoga. Pokušajmo ući u prisutnost Božju kako u ovoj pjesmi pjevamo. Kad dolazim u tvoju prisutnost, obasipa me tvoja ljubav. Prisutnost preplavljuje me tvoj mir, kad dolazim u tvoju prisutnost. Obasipa me tvoja ljubav, kad dolazim u tvoju prisutnost. Preplavljuje me tvoj mir, srce to je.
objavi mi svoje srce. Reci mi što misliš, objavi mi svoje srce. Dobrodošli natrag, dragi slušatelji. Govorimo o Isusovom obećanju. Obećanju Isusa, Krista, spasitelja našeg otkupitelja, da će nam poslati Duha Svetoga kad On ode. Da nas neće ostati same, da nas neće ostati sirote. To je se dogodilo na 50-nicu. Moramo biti svjesni ljudskosti apostola. Koliko su oni tad bili strašljivi, koliko su bježali, skrivali se. Neki uopće nisu ni vjerovali Isusa, iako im se ukazivao, iako im je govorio. Upravo takvi apostoli kreću da navještaju evanđelje. Upravo oni koji su se tom par trenutaka prije bojali, koji nisu vjerovali, počinju sa silom i snagom Duha Svetog navještati evanđelje. Kad je Duh Sveti sišao na njih, javno su počeli slaviti Boga, slaviti Isusa Krista. Osjetili su nevjerovatnu radost i sreću da su tamo ljudi koji su bili oko njih mislili da su se ponapijali. Možete zamisliti koja je to preobrazba od ljudi koji bježe, koji se skrivaju, koji nijeću, koji izdaju, postaju ljudi koji gore za Isusa, gore za evanđelje, za navještanjem evanđelja. Tad Petar propovjeda i zbog njegove propovjedi pridružuje im se oko 3000 ljudi. Možete zamisliti koja je snaga bila te riječi, tog propovjedanja. Pogledajte što Duh Sveti radi kad dođe u osobu. Kad se spusti, dolazi do preobrazbe cijelog bića čovjekova. Sve se iznutra mijenja. Mijenja se stav prema Bogu. Odmah se slavi Bog. Do sad nisam mislio tako prema Bogu. Odjednom počinje On biti dio mene. Počinjem izgarati iznutra za njega u ljubavi. Ubija se svaki strah. I počinjem navještati ono zbog čega sam se nekad stidio ili sam se skrivao.
Čak se i naš razum, intelekt mijenja, jer počne imati nove spoznaje. Duh Sveti se sam počne koristiti nama da govori i preobražava živote okolo nas. Ako želimo pomoć drugim ljudima, vidimo da su u problemu. Predaj život Isusu Kristu, otvori se djelovanju Duha Svetoga. I tako će Duh Sveti najprije tebe promijeniti i onda kroz tebe će djelovati na druge ljude. Propovijed bez Duha Svetog je čista propaganda. Nema smisla. Nema smisla, nema svrhe. Nema u njoj ništa. To su prazne riječi. A kad se o Kristu počne govoriti u Duhu Svetom, ta riječ izgovorena postaje toliko snažan da mijenja čovjeka i stvara put Boga da se nastani u srce čovječe. Kad Petar propovijeda, tisuće se obraćaju. A to što je govori o Duhu Svetom, govori o pomazanju Duha Svetoga. A kad mi govorimo prijateljima ili obitelji da trebaju promijeniti način života, da trebaju živjeti drugačije, da se trebaju skloniti grijeha, skloniti tih stramputica, da trebaju hodati na drugoj strani, strani evanđelja, tad se ništa ne događa. Zašto? Zato što ni mi sami nismo otvoreni Duhu Svetom. Nismo pozivali Duha da dođe u naše srce, da počne djelovati u nama, da se počne koristiti nama. Ne kako mi želimo, jer Bog nije igračka. Nije neka igračka na daljinski koju mi navodimo gdje će biti, kako će se okrenuti, kako će voziti. Ne. Mi moramo biti otvoreni da Bog se s nama počne služiti, da On nas navodi kako bi se širilo njegovo kraljestvo ovdje na zemlji. Duh Sveti nam dolazi da nam doziva u pamet što je Isus govorio, da nas upućuje u svu istinu. O tom je govorio Isus, da je to služba Duha Svetog, da to će činiti Duh Sveti. Da će nam dozivati u pamet sve što je Isus govorio. A druga služba je da mijenja nas, da nas preobražava, da svijet oko nas isto mijenja i preobražava. Zato smo potrebni Duha Svetoga. Budite otvoreni Duhu Svetom. Zovite ga da dođe u vaše srce. Ali ne nekim molitvama koje su napisane, koje su neke formule. Ne, krunica Duhu Svetom, litanje Duhu Svetom. Ne. Nego obrate mu se kao živom Bogu. Kao onome koji sad stoji ispred vas, prebiva u vama. Prebiva okolo vas. Da je tu prisutan, posvijestite si to. Na takav način zovite Duha Svetoga. Da zapali vaše srce, da vas prožme za ljubavlju prema Isusu. Za ljubavlju prema životu, za svjedočenjem evanđelje drugima. Evo, u takvom duhu ostanimo. Do sljedeće misije, Božji mir i blagoslovo želim.